Današnji dan stanovnicima Dubrovačkih helafita započeo je čekanjem broda postira koja se prema službenom plovidbenom redu nije pojavila na predviđenim pristaništima. Razlog nedolaska broda kvar. Iz Jadrolinije su u 2019. najavljivali natječaj za gradnju novog putničko-teretnog broda, međutim, natječaj nikada nije raspisan. Kao razlog odgode natječaja koji je trebao biti raspisan još u sjećnju 2019. iz Jadrolinije su naveli koronu. Nikakvu obavijest od strane, odnosno vrlo šture obavijesti smo dobili od strane Jadrolinije. Inače imamo problema sa dobijanjem obavijesti, ja vezano za liniju 807, to je linija koja prometuje za sva tri elafita. Brod postira je u pogonu još od 1963. i već se dugi niz godina upozorava na postojeće stanje broda. Naime, mi već nekoliko puta imamo problem sa povezanosti jer je postira Naša bijela labudica, ja je tako najviše volim zvat, doista u svojim starosnim i poznim godinama i potrebno je zamijeniti. Ipak Elafiti zaslužuju bolje i postira je nešto što je nama znak, ali, ali jednostavno ona više nije siguran brod. A stanovnicima Elafita ovo nije prvi poziv u pomoć. Udruženi mjesni odbor Jelafitskih otoka već su 2019. slali službene dopise upravi Jadrolinije i agenciji za obalni linijski pomorski promet na koje do današnjeg dana nisu dobili povratne odgovore. Analizirajući izgled starosti održavanje linijskih brodova Republike Hrvatske, nije teško zaključiti da je stanje flote na našem području daleko najgore na čitavom Jadranu. Da li Dubrovnik to zaista zaslužuje, pogotovo elafiti preko koji se u Domovinskom ratu dopremalo oružje za obranu Republike, izvlačili se ranjenici i vršila opskrba opkoljenog grada te na taj način sprječavao prodor neprijatelja prema sjeveru Hrvatske. Stoga vas molimo da našu zamolbu razmotrite i da elafite povežete s njihovim središtim kvalitetnim i sigurnim prijevozom. Nemojte čekati nesreću da nešto poduzmemo, da ne bude kasno ako već nije. Stanovnici Lafita, kako kažu, ne traže novi brod, već samo onaj koji će ih bez straha moći spojiti s kopnom. Upito današnjem kvaru postali smo jadrolinići i odgovor prenosimo u cijelosti. Brodska linija Šipan Loput Koločep Dubrovnik u prekidu je zbog tehničkog problema na brodu Postira, koji je ustanovljen jutros neposredno prije prvog planiranog polaska prema redu plovidbe. S obzirom na nepredvidivost ovakve situacije, obavijest o prekidu linije objavljena je na web stranici Jadrolinije odmah po uočavanju tehničkog problema. Jadrolinija je prema koncesijskom ugovoru s Agencijom za obalni linijski pomorski promet dužna u slučaju nemogućnosti održavanja linije osigurati zamjenski brod u roku 24 sata. Imajući na umu važnost povezanosti otočana s kopnom, Jadrolinija je osigurala dolazak broda Europa na koločep u 10 sati te nesmetan nastavak plovidbe prema plovidbenom redu. Trajekt Hannibal Lucić od 8.30 preuzeo je vezu s otocima Šipan i Loput. Ispričavamo se putnicima na neugodnostima koje su imali zbog prekida plovidbe. S obzirom na najavljenu rekonstrukciju i dogradnju luke na Koločepu, pitamo se hoćemo li u novu luku imati i čime uploviti.